tvrdim da Pele kad bi se kroz 100 godina probudio, da bi opet bio najbolji igrač sveta. Znači, tehnika, misao, rezultati njegovih driblinga, mašta, da će uvijek pobediti ovu snagu. Ja, na primjer, tvrdim da dobri igrači dan danas bi bolje igrali nego ono vreme. To znači da dobri igrači, majstori o kojima razgovaramo, bi mogli da im spomenite svoje tehnike nadmudre snagatore tehnike? Uvijek, uvijek. Pa sjetite se prošlog svjetskog prvenstva, ne možete kazati da te ekipe protiv kojih je igrao Maradona nisu bile spremne fizički, a oni su izgledali pred njega smješni, kao usporen film. Znači, kad je Maradona spreman sa svojom maštom, sa svojom brzinom, sa svojom tehnikom, onda majstorstvo uvijek pobeđuje.